Dobar dan svima. Evo danas na Međunarodni dan nestalih osoba valja još jedanputa svekoliku hrvatsku javnost senzibilizirati i podsjetiti na činjenicu da u Hrvatskoj još uvijek tražimo 1869 osoba nestalih u vrijeme velikosrpske agresije na Hrvatsku. Čovjek pored mene, gospodin Stipo Mlinarić-Ćipe, je čovjek koji je u toj potrazi za svojim nestalim bratom koji je likvidiran kod pada Vukovara uspio i zna gdje je grob brata. Naš politički tajnik, gospodin Mario Radić, još uvijek traži svog oca Radovana koji je nestao 18. studenog, zadnji put je viđen 18. studenog 1991. godine. Pretpostavlja se da su ga srbo-četničke snage likvidirale kod veleprometa na taj dan.